Radio, Radio Rock, Nick, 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 Nick. Malo suka. Gdje si rođeni? Što je malo suka? Ćao, brat. Ma možemo. Aj, malo kod sam. Dosta. Ovo bi ja malo. Što ti radi? Ma ništa, je malo šaha igra. A gdje si figurca šta? Te četiri imaš? Ma, nisam se napravio. A dobro. E, brate. Mogu ja igrati? Ne, ma, brate, ne možeš igrati sam. Znaš kak se zove dilerova najdraža šakovska figurica? Kako se zove? Top! Dobre, smiješno. Mrš! Isusa.